Dnevna nebeska mana, 7. lipnja. A Bog svake milosti koji nas pozva u svoju vječnu slavu u Kristu Isusu, sam neka vas, pošto malo potrpite, usavrši, učvrsti, ojača, utemelji. 1. Petrova 5, redak 10. Komentar. Ovo se željeno stanje može postići jedino kroz trpljenje poteškoća kao dobri vojnici Isusa Krista. Naime, savršeno samosvladavanje i sposobnost da se opiremo zlu, učvršćena vjera, strpljenje i čestitost, ustanovljen i trajan počinak u Kristu i nada kroz njegovu riječ obećanja. To je nedvojbeno bilo apostolovo vlastito iskustvo kako je stario u gospodarevoj službi. Istoga neka bude i naše. Neka nas svaka godina koja prolazi nalazi sve bliže slavnom samitu savršenosti. Ponovno čitamo tekst. A Bog svake milosti, koji nas pozva u svoju vječnu slavu u Kristu Isusu, sam neka vas, pošto malo potrpite, usavrši, učvrsti, ojača, utemelji. 1. Petrova 5, redak 10.